Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u emisiju Zoom Zagreb. Proteklih dana Hrvatsku je zatresla još jedna korupcijska afera. Govorimo naravno o slučaju JANAF u kojem su između ostalih uhićeni Dragan Kovačević, predsjednik uprave te firme koja je u većinskom vlasništvu države, te gradonačelnici Velike Gorice i Nove Gradiške, HDZ-ov Dražen Barišić i SDP-ov Vinko Grgić. Istražni zatvor je i Barišiću i Grgiću sud odredio nakon skidanja zastupničkog imuniteta zbog opasnosti od utjecaja na svjedoke i ponavljanja djela kako to obično ide, a priča se vrti oko prvo okrivljenog Kreše Peteka, osnivača i voditelja poslovanja tvrtke Elektrocentar Petek, koji je šefu JANAF-a i gradonačelnicima navodno davao mito kako bi raznim malverzacijama osigurali da upravo njegova tvrtka dobije milijunske ugovore. O ovoj temi ću večeras razgovarati s našim gostima, a to su politički analitičar Zoran Pucarić. Dobro večer. Dobro večer. I kolega novinar Marijan Opačak. Dobro večer i dobrodošli. Evo za početak, gospodine Pucarić, još jedna afera, imali smo jednu prije izbora sa Josipom Rimac, ova je sada nova isplivala. Za početak ovako neki vaš prvi dojam kad ste čuli vijest? Ništa novo. Takvih ćemo, nažalost, afera imati i one će se događati s nekim vremenskim pomacima. Ono što ne znamo, jer još do sad nismo vidjeli epilog, u biti niti jedna ta velika afera nije doživjela svoj epilog. Ja se nadam da u ovoj aferi, što god da se dogodilo i što god da će istraga pokazati, nećemo završiti sa stotinama tisuća stranica optužnice, jer je djelo u stvari poprilično jednostavno se da opisati. Referiram se na predmet Agrokor koji ne znam hoću li pravorijek u tom predmetu doživjeti za svog života. Da, kolega Opačak. A slično, ovo je perpetualni deja vu u kojem Hrvatska živi. Ja mislim da otkako znam za sebe, uvijek je neka afera, uvijek je nešto bliže ili dalje od izbora i uvijek je netko kriv za utjecaj, za davanje mita, za primanje mita, da bi netko u državi nešto obavio. I upravo u tome problem. Kod nas se mito daje i uzima da bi poslovnjak ili ja osobno ili bilo tko od nas riješio nešto brže zato što je kod nas birokracija spor. Riješi se birokracija, riješi se administracije, provedi reformu koju već 30 godina non stop netko govori da trebamo promijeniti. Manji birokraciju, administraciju, ukinuti milijun bespotrebnih zakona i smanjit ćete i općenito korupciju. Onda ćemo imati ove velike afere ko što je Agrokor, pa neće trebati 80.000 stranica zato što će biti možda desetak uskokovih stručnjaka na tome, pa će napisati nešto na 500 stranica, što je u biti moguće čitati u nekom normalnom, razumnom roku. To je glavna stvar. Znači, makni državu iz... Uvijek je država nekako u jednadžbi. Znači, uvijek je neki gradonačelnik nekome dao, neki ministar za nekoga urigirao. Negdje uvijek je nekakva državna tajnica ili tajnik koji su nekome nešto išli omogućiti. Ili je državna firma, ko što su Hrvatske šume, JANAF, sada ne nabrajam, možemo tako do preksutra nabrajati koje su državne firme sudjelovali u nečemu. Dakle, makni državu iz jednadžbe, jer ovo doslovno tako treba gledati, makneš državu iz jednadžbe, privatiziraš sve ovo što možeš privatizirati, smanji administraciju, smanji birokraciju, riješi se korupciju. Nažalost, ovo je ključna riječ bila privatizacija. Ako pogledate malo preporuke koje uporno dobivamo od Europe, od zapadnog razvijenog svijeta, stalno je privatizirajte državne firme. Ajmo čisto matematikom se baviti. Temeljni kapital JANAF-a je 3 milijarde kuna, odnosno 2 milijarde 900 i nešto milijuna. Ajmo zaokružiti na 3 milijarde. I riječ je pretežito o vrijednosti cjevovoda, pumpi, upravljačkog postrojenja, vatrodojave, kontrole pristupa i svega skupa. Dakle, to je otprilike vrijednost toga. Ajmo procijeniti da nam za redovno održavanje toga godišnje treba 10% toga. Znači 300 milijuna kuna. Po ovim postocima koje smo vidjeli da se govore daj mi 5%, od 300 milijuna godišnjeg održavanja 5% je 15 milijuna kuna. To je plijen kojeg će netko na ovakav način raspoređivati. Ja ne kažem da se to dogodilo, ali je realna mogućnost da se tako nešto dogodi. I to je u svakoj državnoj firmi tako. I tu nastaje problem. Možemo pogledati, otići u bilo koju domenu, možemo pogledati bilo što od naših, možemo otići na bezazlene stvari, poput recimo, ne znam, evo, Dubrovačkih ljetnih igara.
Zašto Dubrovačke ljetne igre nikad nisu imali međunarodnog intendanta, nekoga ko će doći na međunarodnom natječaju i napraviti od tih igara napokon jedan svjetski relevantan festival? Ne, mi koristimo uporno nekakve veze da bismo nekoga postavili po stranačkoj, prijateljskoj, rodbinskoj ili nekoj drugoj liniji. To nam se događa na svim razinama. O tome se također dugo priča, da bi trebali privatizirati firme koje nam nisu od strateškog interesa, od strateškog značaja. Međutim, za neke firme kao kod Janafa, primjer, se moglo ovih dana čuti da su dobro poslovali iz godine u godinu, da su punili proračun. Evo, kolega. Možemo mi nabrojati, evo, i HEP puni proračun, pa svi znamo kako se u HEP-u zapušljavali. Znači, vi tamo bez 15.000 kuna u džepu nećete ni pokucati na vrata, pita posao. Budemo realni. Svaka državna firma, sama po sebi, koliko god ona uspješna bila ili punila proračun, je sama po sebi korumpirana. Na nekoj razini. I uvijek je tako i uvijek ćete naći nekoga ko to vam kaže. Dobro, ne znači, mi smo baš prozivati, mislim, slučajevi, nažalost. Ja ću prozivati, jer mi gledamo to 30 godina. Znači, nije to sad, evo, u zadnjih godinu dana. Nije to samo za vrijeme Ive Sanadera. Nije to bilo samo za vrijeme Ivića Pašalića. Ono Tuđmanovo vrijeme, onih zadnjih njegovih par godina. Mi to gledamo više od 30 godina. Mi to gledamo još u komunizmu. Znači, od 80. godina, onog tamo stoljeća do danas je prošlo koliko godina? Skoro 50 godina. Mi non stop je ista priča. Non stop je uhitilo direktora, gradonačelnik mu pomogao. Uhitilo ovoga, ovaj mu pomogao. Uvijek je državna firma u sprezi sa nekakvim lokalnim šerifom i onda njihov prijatelj koji treba održavati nešto. Ja još nisam, osim Agrokora, izmaknimo Agrokor, gledamo sve ostale afere. Planinska. Nečiji prijatelj, premijer, ministar. Evo sad ovo Janaf i ove sve oko Barišića i ovoga. Nečiji prijatelj, ministar, biti državni. Znači, Josipa Rimac. Josipa sa državnom firmom, nekom poduzetniku. Zašto? Zato što je taj poduzetnik 10 godina čeka da neki tamo čato u državnoj firmi potpiše nekakav papir. Hrvatske šume mogu biti komotno privatna firma. Možda bi mogli početi nešto zarađivati na tom. Recimo, oni moraju da plaćati nekakvu koncesiju na drvnu građu. Možda će početi saditi šumu, što recimo ja i vi po zakonu ne smijemo raditi. Ko građani, vi ne smijete na svojoj zemlji posaditi šumu, ne da Bog. Jer dođe Hrvatska šuma pa kaže, joj, vi ste posadili šumu, vidi ovo. I onda vas kazna. Jer ako izvlačite drva iz vlastite šume, opet vas kazne. Znači, oni su paradržavna nekakva, ko gestapo, i onda oni tamo traže, samuraji, traže ljudi novac, i onda se mi građani na kraju se čudimo ko pura dreku, kako je netko podmitio nekoga da ga pusti na miru. Prodaj Hrvatske šume, Janaf, evo sada će vratiti INU, ne daj Bog da je vrate INU, HEP, znači nama kao državi, ne daj Bože da se proda recimo distribucija električne energije, što je jako važno. Ili da imamo naftu pa da imamo distribuciju nafte, ove cjevovode, naftovode, plinovode i ostalo. Ali šta mene boli briga kom proizvodi struju? Ako je normalna cijena, ako već država hoće biti socijalna i napraviti nešto fino, nek se odrekne trošarina i PDV-a sa plina, u biti sa svih energenata i svima super. Neće ti biti račun više 500 kuna, nego će biti umanjen za PDV i trošarine, što ti je oko 30% cijene. Pa ti sad računaj. Dakle, država, bez obzira kako, evo i Podravka je uspješna firma, pa samo čekam kad će izliti nešto oko Podravke koji je direktor nešto nekome napravio. Mislim, ne mora biti, ali što će državi tvornica pašteta? Mislim, budimo realni, što će nam to? Ili bilo šta. Stvar je u tome da nama 65% ukupnog BDP-a, to znači da ono što građani proizvedu u ovoj zemlji, je direktno vezano za državu. I tu se otvara masu mogućnosti za bilo kakvu korupciju. Od one najniže razine u mjesnom odboru, pa se sad svađaju čije će biti okretište, recimo, banaliziram, do zagrebačkog ili bilo kojeg drugog gradonačelnika koji svojim prijateljima, kumovima, sestrama, braćama dijele poslove, do ovog svega. Do ove najviše razine ministarske i saborski zastupnici. Dobro, saborski zastupnici najmanje, zato što realno oni ne mogu sudjelovati nekoj korupciji i mitu. Nije da ne bi htjeli, nego jednostavno ne mogu. Ali uvijek je država upetljena, uvijek je nekakva državna firma upetljena. Smanji regulaciju, smanji administraciju, smanji birokraciju, riješio se svega. I smanji udio u državnom vlasništvu. Zamislite da je Janaf sa vrijednošću 3 milijarde kuna privatno vlasništvo.
da su osobe s imenom i prezimenom investirale svoje novce, rad, dizale kredite, davale osobne mjenice, zadužnice za te kredite da bi podigle firmu 3 milijarde kuna. Mislite da bi pustili da se u takvoj firmi događa svašta? Sigurno da ne bi. Evo, gledamo, samo još sekundu. Uljanik, Brodosplit, ne sadašnji Brodosplit, nego onaj Brodosplit za vrijeme Sanaderove vlade. Brodotrogir isto tako za vrijeme Sanaderove vlade. Željezare, razno razno. Znači, cijela ta privatizacijska pljačka i ne znam nija šta, ko radi? Država u sprezi s nekim svojim prijateljem. Znači, opet, cijelo vrijeme uvijek je država ta koja neće na aukciju staviti nekakvu firmu koja, evo, recimo, ima 3 milijarde kuna vrijedi, pa ajmo, ono, ko u Londonu, ono, negdje dižu pločice, mislim, to se ne radi tako, da se dobro razumijemo, to se ne radi tako, imaju, sve tvrtke imaju dionice i da ih vi kupujete. Zašto jednostavno JANAF se ne izlista kao dioničko poduzeće, izlistaju se burze, dionice na burzu i neka ljudi kupuju. Ko hoće biti vlasnik, neka kupi. S tim što ali taj... kažemo država, nije baš država, nego oni koji u ime države mogu tako nastupiti. Tako je. Znači pojedinci. I uvijek se to samo vrti. Jedna od ironičnih vijesti koja je danas izašla u medijima je da je Dragan Kovačević početkom godine potpisao kodeks koji radnicima JANAF-a strogo brani uzimanje mita. Dragan Kovačević je redovni profesor visoke škole. Na jednom visokom učilištu tu u Zagrebu tri predmeta. I sad kad pogledate stranice tog visokog učilišta, tamo piše, između ostalog, i objavljen etički kodeks gdje piše da se svi profesori na tom visokom učilištu moraju držati najstrožijih etičkih pravila, isto kao i ovdje. Dakle, to je čista prijetvornost koja se događa cijelo vrijeme. Ali... Dakle, ne treba nas iznenađivati. To je propisano, a propisano je zato što je netko rekao, gle, to moraš imati. Dakle, sva poduzeća su morala donijeti nekakve kodekse, pravila igre kako se boriti protiv korupcije, nepravilnosti ove ili one i svega sloga. I to su morali napraviti. Oni su to napravili i objavili. Naravno da je on kao predsjednik uprave to morao potpisati i naložiti ljudima da se toga pridržavaju. Ali te nekakve moralne dileme kojih smo sada svjesni, tu su. Imamo još jednu stvar. Gospodin Kovačević je tek optužen. Znači, mi moramo uzeti tu presumpciju neovisnosti kao... Barem ja sam studirao pravo i tako to. To mi je prvo ono što mi je ostalo u glavi. Gospodin je tek osumnjičen. Mi još ne znamo je li on stvarno primio mito. Tereti ga se u biti za utjecaj, kako se kaže točno, za utjecanje na nekoga, samo ne znam, još ne znamo ni na koga, ni za zbog čega, trgovanje utjecajem. To, jel? Dakle, mi u biti o tom cijelom tome ne znamo ništa, ali jedna stvar me zabrinjava, biti dvije. Kod svega toga mediji su znali prije nego, recimo, gradonačelnici i saborski zastupnici. Oni ujutru, kad je sve izašlo u medije, oni nisu ni znali da su u biti oni ta dva navedena saborska zastupnika. To je jedan problem i to je jako veliki problem. Drugi je problem taj što osim medija i Dragan Kovačević je znao da je pod nadzorom. Imam još jedan treći, sad sam se sjetio. Gospodin Milanović, predsjednik Republike Hrvatske, je jednako tako svojim izjavama i ovo oko njega što se događalo. Dakle, to je treći problem, jako veliki sigurnosni problem. On je nedavno bio sa gospodinom Kovačevićem na ručku. Vjerovatno tača, jel? Što je problem. Jer ako je gospodin Kovačević bio pod nadzorom, a SOA nije upozorila predsjednika da je pod nadzorom koga SOA nadzire, odnosno USKOK predsjednika ili Dragana Kovačevića. Znači, to su, meni je bitnije, čak njihova imena i cijela ta pozadina priča mi nije toliko iznenađujuće koliko ovaj slijed događaja. Dakle, da mediji znaju neke stvari, mislim, istraga kao takva je tajna kad se krene... Nejavna. Nejavna. Nije više tajna, sad je nejavna. Sad je nejavna. Dobro. Nije nego. To mi je razumljivo. Kad se podiže optužnica, ok, svi onda sve moramo znati. Ali da odvjetnici ne znaju, znači odvjetnici optuženih i osumnjičenih, da ne znaju, u biti osumnjičenih, da ne znaju neke stvari prije, da mediji saznaju neke stvari prije njih, e to je jako veliki problem. To znači da USKOK ne radi svoj dobar posao ili... opet, ko što se kod nas jako puno i često, jako često događa, da je ovo u biti samo jedan novi politički progon nekoliko osoba
iskorištavanje, ne znam, neko se ogrebao telefonom, ja znam, Dragana Kovačevića ili ne znam, nija, ili na neki način tako, pa su oni odlučili oko toga. A to je pitanje i što se i u ovom slučaju sve dogodilo. U Saboru je bila rasprava, više ne znam tko je to rekao, kao da miče predsjednika uprave JANAF-a pomoću USKOK-a, jer predsjednik uprave nije htio staviti mandat na raspolaganje, a ostali su kao stavili mandat na raspolaganje, pa ih mijenja po potrebi. Dakle, ako se to događa, onda ni to nije dobro. Mi ne znamo još uvijek što se događa, ali činjenica je da jako puno ovih velikih predmeta koji se događaju budu teatralno prikazani u medijima i to bude cijeli spektakl. Obično se s time pokrije, onda nastane šum u kanalu pa se pokriju neke druge stvari koje su možda neugodne u tom trenutku za vladajuće ili nešto. Otprilike uvijek koincidira nešto s nečim ili pred nekakve blagdane se to dogodi. A sad ide rebalans proračuna. Pa eto. Možda nam treba jedna, dvije afere koje će razbiti da nam fali 30-40 milijardi kuna u proračunu. Trećina proračuna. To curenje informacije u svakom slučaju je problem. Mislim, svaki put, ovaj put je bilo 24 sata prije koliko sam vidio. U ranim aferama isto znalo je biti znatno ranije i onda u smislu ispadne ko da su oni koji su osumnjičeni dobili još dovoljno vremena da pokriju, pokrpaju nešto ili da se nekog upozori. Ja ću biti opet zločest pa se vratiti na onu matematiku. Od 300 milijuna tekućeg održavanja godišnjeg hipotetskog, 15 milijuna je 5%. Tih 15 milijuna treba rasporediti. E sad ću opet biti zločest pa ću reći, gle, neću te ostaviti za predsjednika uprave državne firme ako ti nećeš plaćati koncesiju za položajnu rentu koju imaš. Da. Tako da, nažalost, kad krenemo sa takvim razgovorima i sa takvim promišljanjima, a sve realno je teško ne razmišljati na takav način, onda... Pogotovo u Hrvatskoj. Pogotovo u Hrvatskoj, onda doista je sve moguće. Stvari, opet, ja se non stop ponavljam, znači, osim te administracije, birokracije i toga svega što treba ukinuti, mi imamo još jedan problem. Kod nas nitko nije ni za ništa odgovoran. Pa, i onda imate gradonačelnika koji kaže evo sad ćemo staviti proračun nam je 10 milijuna kuna, ali mi ćemo uzeti 20 milijuna kuna kredita da bi napravili, sad ja sam iz Dalmacije, pa ćemo napraviti rivu. I onda svi za njega dignu ruku u gradskom vijeću, njegova većina digne ruku, to se donijela se odluka ko će, kada i gdje će raditi. I onda se mi čudimo opet. Nakon 3, 4, 5 godina se čudimo kako odjedanput gradonačelnik ima finu vilu, kako ima još jednu komad zemlje, kako ima... To je to. Ali zašto se takve stvari događaju? Zato što gradonačelnik nije materijalno, ni financijski, ni kazneno odgovoran, ni nikako moguće na nijedan način nije odgovoran. Niti njegovo gradsko vijeće. Zašto se jednostavno vijećnici i gradonačelnik, ono kad već polažeš zakletvu, kad si dobio izbore, onda potpiši koji svi menadžeri, koji svi direktori svake privatne firme, potpiši da si pod kaznenom materijalnom odgovornošću preuzimaš ured. Gotova stvar. I onda će oni možda malo paziti. A dogodit će se i sljedeća stvar. Kroz godinu dana imat ćemo 90 općina. Zašto? Zato što se nikome više neće isplati biti političar, niti vijećnik, kad si ti pod materijalnom i kaznenom odgovornošću. A tu se onda može okrenuti opet na političke igre, pa... Uvijek je politika u pitanju. Kod nas je ta mentalna ostavština komunizma. To, znači, ovo sve što mi vučemo korupciju, malo prije sam spomenuo 80. do danas, to je mentalna ostavština komunizma. To ništa nije. Imate partiju, partija daje posao, taj kome je partija dala posao plaća rentu, kako bilo... Položajnu rentu, taj što je plaća položajnu rentu, opet mora i zaposliti nekoga i samo se vrtimo u krug. E da, ja ti imam prijatelja koji radi fenomenalnu elektriku, aj molim te odlučaj ove godine zaposliti 15 ljudi da postavi kandelabre po tvom gradu. I to non stop ide tako. Imate 500 općina, sami ste poslali. Ja da sam predsjednik HDZ-a, pa čovječe, to bi bilo šov program. Ali budimo realni, to mi gledamo iz godine u godinu. Ja otkako sam, znači ja sam, šta sam počeo čitati 5 godina, CCA, ajmo reći da sam s 10 počeo i kužit nešto što se događa, znači od tvoje 10. godine non stop čitam to. Znači skoro 30 godina ja non stop čitam jednu te istu stvar. Znači non stop, direktor, načelnik, zatvor. Dakle, ovi koji dulje pamte, onda mogu potvrditi da je i prije tog perioda... I prije toga. Ista stvar. Znači, dakle, mi smo onaj jednopartijski sistem koji smo imali do 90. zamijenili sa drugopartijskim sustavom nakon 90.
Nismo mi dobili više stranače, to je iluzija. Mislim, imamo mi to sve fino, liberalna smo demokracija, tamo neki glasu, ali partija ostala. Isti mentalni sklop, iste stvari se događaju. Vi imate ljude koji dan danas, znači HDZ, u HDZ-u, u SDP-u, imate ljude koji se na isti način funkcioniraju, na isti način razmišljaju, na isti način, to je kompletno uvijek isto. Ajde recite sad nekome da ćete... Sad neka bilo koji kandidat od SDP-ovih, idemo napraviti anketu kod kandidata SDP-ovih za predsjednika, koji će reći da se smanji broj općina? Nijedan. Zašto? Zato što, a kako će njegov prijatelj dole iz Vele Luke ne biti gradonačelnik više? Ili iz, ne znam, nija iz kojeg male... To da ne govorim. Kaže Komadini da neće imati županiju, on će postati karton samo sebe. Ja nisam čuo nikog koga ja znam, a evo sve vas znam ovdje, da je itko rekao da treba smanjiti broj županija. Parafraziram, ne citiram točno, ali tako je bilo rečeno. Dakle, što će nam? Je, ali o tome, velim, priča se već godinama, a ne pomiču. Nema političke volje. Nema političke volje. Oni ne smiju. To je jedna, ja to zovem sarmom. Znači, vi imate cijela politika jedna velika sarma, umotana je na fini list kupusa, ogulinskog po mogućnosti što Bero voli, i unutra imate to mljeveno meso i rižu i svega i svačega. Jel? E, ta mljeveno meso i riža je nacionalno i lokalni ogranci, nacionalna stranka i njegovini lokalni ogranci. Plenković ne može biti predsjednik ako za njega lokalni ogranci ne glasaju. On se ne može osvetiti lokalnim ograncima koliko se oni mogu osvetiti njemu. I to ne vrijedi samo za njega, to vrijedi doslovno u svakoj stranci. Znači, oni su u takvoj simbiozi funkcioniraju. Meni nije jasno, ja sam iz Trogira. Mjesto kraj Trogira je Seget Donji. Više od 30 godina je dole Vinko Zulim, čovjek koji je slomio ženi ruku, koji non stop se... Znači, to je jedini HDZ-ov načelnik kojeg župnik ne pušta na misu. Vi sad možete... Sad, to je granica, ja mislim da ne može niže. Znači, to je jedini HDZ-ov načelnik kojeg župnik ne pušta na misu. Imao je nekoliko kaznenih prijava. On je još uvijek načelnik, sad je saborski zastupnik. Koga je stavio u Sabor? A Plenković. Plenković ga je doslovno stavio na listu. Znači, on je mogao reći, aha, Vinko Zulim ne valja. Ima Matu Sanadera, politički tajnik HDZ-a. On i Lovro Kuščević su toliko otrovani sa kupovinom, prodajom tih nekretnina, dogovaranjem planova, koncesija i ne znam nija čega. To je čovjek i politički tajnik HDZ-a. Da ne govorimo o Kalmeti i da ne krenemo na još. Isto tako i SDP-u. Nemojmo se zavaravati. Samo SDP-uci to rade u rukavicama. Neće uzeti 15 miliona, ali uzmu 5. I sad, to je to igra, samo ko će malo... Oni to finije, ovi malo... Onako, grublje? Grublje i ono, idemo dalje. I onda je šlag na kraju Milan Bandić. Što se tiče evo izbacivanja iz stranki, konkretno u HDZ-u je bilo sada kada je bio slučaj Josipe Rimac, krenuo, nju su dosta ekspresno odlučili izbaciti, a sada kod Dražena Barišića baš to i nije slučaj. Dapače, premijer ima druge riječi. Pitanje je samo koliko je vruć krumpir kojeg se treba riješiti. Niti jedna stranka nije htjela izbaciti za primjer nekoga iz svojih redova, nego su čekali neka se potvrdi optužnica, neka se dokaže, niko nije kriv i slično. Dakle, uvijek se čuvaju i čeka se do nekog zadnjeg trenutka kada više ne mogu izdržati taj vrući krumpir i onda nekoga miču. Kod gospođe Rimac je on simptomatično to, a i ovdje smo imali probijanje tajnosti istrage. Dakle, tamo je probijena istraga. Kako je probijena istraga i zašto? Opet možemo biti zločesti pa reći, gledaj, probijena je u zadnjem trenutku da se ne ode korak predaleko. Što je taj korak predaleko, možemo samo zamišljati. Da. Evo, što se tiče tih izbacivanja, bili trebali po vama automatski, čim je tu neka sumnja ili nešto, jednostavno podnijeti ostavke ili dati mandate na raspolaganje? Ja osobno, da sam osobno ta osoba, jel? Ja bih sam ponudio ostavku, ne ponudio, nego dao ostavku. To je velika razlika. Da niste ništa napravili. Ja, bez obzira, nisam ništa napravio, ali usumnjičen sam. Došla je policija po mene, odvela me na oranice. Ja sam dužan prema građanima, prema svojim biračima, prema svojim, kako ću to reći, partijskim drugovima. Lijepo dati ostavku i otići. I
uvijek se može kandidirati ako se dokaže da si nevin, da nisi ništa napravio, uvijek se može kandidirati kasnije. To je najmanji problem. Zašto stranke ne izbacuju, a to je... Nije to samo vruć krumpir. Nego svi čekamo, svi oni čekaju jedan trenutak da vide koliko je to stvarno visoko. Jer ako je pitanje sad, je li taj načelnik zaustavio poslije aktualca ministra nekog na hodniku u Saboru, ili ga nazvao, ili ga pitao nešto, ili s njim komunicirao, ili možda je taj ministar davao kakva odobrenja. E pa sad, trebamo i to, znači, dakle, uvijek se tu vuče nešto i dok god nisi siguran, dok partija nije sigurna da ta osoba neće reći i uprijeti prstom, onda neće ga dirati. Onda kad znaju više da to nema od toga ništa, onda ga uvale. Da. To je ako to. Mogu samo citirati Molijera i Tartifa, jer zlo je onda zlo kad za njega se dozna. Tako je. To je ono glavna stvar po tom. Što se tiče trajanja sudskih procesa, spomenuli ste i Agrokor ovdje, javnost je nekako, nije nam nikome jasno da se neke stvari mogu toliko dugo otegnuti, a da se čini barem na prvo ono da je stvar manje više crno na bijelo jasna. Mi imamo užasan problem sa pravosuđem. Ja se bojim da to je floskula. Stalno je govorimo. Ali ja se bojim da javnost nije svjesna koliko mi veliki problem s pravosuđem imamo. Mi smo naravno po uzoru na druge demokratske zemlje proglasili pravosuđe nezavisnim i ne dopuštamo bilo kakvo upletanje u pravosuđe, što bi bilo u redu kada bi pravosuđe moglo samo sebe regulirati na ispravan način i doista se držati ovih nekakvih načela i principa koji bi se morali držati. Ali svjedočimo u jako puno predmeta, pogotovo ljudi koji su imali doticaja s pravosuđem ili znaju kako su se neki predmeti rješavali, da tome nije tako. I onda, naravno, da se događaju raznorazne situacije. Koliko puta smo imali situacije da je, ajmo sad se maknuti od ove teme, da je netko uzrokovao tešku prometnu nesreću, ali je zbog pristojnog ponašanja i toga da je iz ugledne familije dobio nekakvu simboličnu kaznu ili nešto. Netko drugi je dobio za primjer užasno tešku kaznu, ali taj netko je anonimus za kojeg nismo znali dok nismo njegovo ime pročitali u Crnoj kronici. To je nešto što je veliki problem. I drugi problem je ako državno odvjetništvo, nema više tužilaštva, a ako državno odvjetništvo radi po diktatu, pa mora, opet se vraćamo na politiku, iz političkih razloga iznjedriti nekakvu optužnicu. A onda tu optužnicu slaže na osnovu izjava svjedoka jer materijalnih dokaza nema. Takve smo situacije kod primjerice premijera Sanadera imali nebrojeno, gdje imate dokaze svjedoka koji poslije povuku svoju izjavu, promjene i više se ne sjećaju u prošlo vrijeme. I onda imate situacije da se ukidaju presude, da se vraća na ponovno odlučivanje, pa se onda dogodi da više optužnice nema i slično. Dakle, jednostavno, pravosuđe nam je veliki, veliki problem. A zašto je tome tako? Druge države, neću govoriti mi sa ovih područja koji smo izašli iz nekakvog bivšeg sustava, druge države svoje pravosuđe grade stoljećima. A mi smo imali u jednom trenutku, jednostavno smo makli sve kadrove i doveli smo druge kadrove koji možda nisu bili dorasli tom zadatku. A nismo ni makli sve kadrove, nažalost. Jednim dijelom je i taj bio problem što mi nismo makli te sve kadrove, nego su ti kadrovi samo promijenili košulju, odnosno... Ploču. Ali su nastavili sa onim istim radom kao od ranije. Znači, ja ću opet ponoviti sa jednim dijelom, taj ostavština socijalističkog razmišljanja u svemu i svugdje oko nas je jedan od najvećih problema. Evo, danas imate, dakle, mi smo država koja poštuje privatno vlasništvo, ne znam nija šta, danas imate izjavu zaštićenih stanara da su njihovi stanovi obnovljeni, da su njihovi stanovi uništeni, da oni iz njih neće izaći. Jer im nitko nije dao ništa drugo. Nećete izaći iz privatnih stanova gdje ljudi čekaju već... Uređeni sustavi nemaju taj problem jer ne postoje zaštićeni stanari. Jer privatno vlasništvo je ono temelj svega, znači kompletno svega. A pravosuđe je problem iz jednog potpuno drugog razloga. Puno ljudi gleda uvijek na suce, kao sudac je donio takvu odluku, on je korumpiran. Sudac donosi odluke na osnovu onoga što mu je DORH, odnosno drugi odvjetnik, prezentirao, pokazao. Dakle, opet, DORH ako nema materijalna, ja osobno, ako nema materijalni dokaz za nešto, ići na rekla, kazala, ja mislim da ne postoji država u kojoj bi neko bio osuđen na temelju rekla, kazala.
Da, ne može sudac, mora se voditi dokazima ako ih ima ili nema. Ne, nego se čak evo recimo u kaznenim djelima, pogotovo u Sjedinjenim Američkim Državama gdje imaju veliki problema s rasizmom u Velikoj Britaniji, Francuskoj i sličnim, nemojte mi krivo shvatiti, pa je svaki crnac isti, jel? Oni čak ni više ni za kaznena djela ne uzimaju izjave svjedoka na taj način. Znači, čak nisu, pokazalo se da 90% toga nije nikad točno. Znači, ja sam čuo da Ivo Sanader uzeo 10 milijuna, kažem njemu, on kaže tebi, to na kraju ispadne 40. Ali ja sam čuo da je on, ili meni su rekli, ja sam vidio da je netko donio torbu. To nije dokaz. Možda si mene vidio kako sam došao iz teretane, donio torbu, pa je ostavio Sanaderovom uredu. Prvo tako. To je isto moguće. Evo, ja ću svjedoći sutra da sam ja to vidio. Hoćemo se tako igrati. I onda s druge strane, znači imamo to, a s druge strane imamo 80.000 stranica za jedan predmet. Uh-huh. I to odmah u startu sa velikom greškom, jer je vještačenje radila tvrtka koja inače radila za Todorića revizije i ostale stvari. Dakle, odmah žalba. Znači, ono, Zoom Nobilo je sretan, zadovoljan. On više sutra nema, on napiše jednu žalbu na jedno dvije stranice i predaje sutra sucu i on je miran. I onda će se to odužiti, pa će odat drugo vještačenje, pa će treće vještačenje, pa još jedna žalba, pa ovo, pa ono. Na kraju ću ja možda imati unučad dok to ne završi. A to biti namjerno napravljeno. Jer što je uvijek, meni je to uvijek ostalo u pamćenju iz kaznenog prava, ako ne možeš ništa napisati na dvije stranice, nemoj ne predavati. Ono. Ako ti ne može cijela optužnica stati na dvije stranice, nemoj ne predavati. To je nerazum. Ako je ti ne možeš ono, sažet da bude normalna, logička, argumentirana u dvije stranice. Ako ti imaš nešto napisano na 5 stranica, odnosno 80.000 stranica, kome to pada na pamet? Nije O.J. Simpson imao toliko, a vodilo mu se suđenje 10 godina. Kako gledate na komentiranje od strane državnih dužnosnika pojedine slučajeve kad isplivaju neke afere? Čuli smo i nedavno, znači, predsjednika Milanovića koji je pitao što se čekalo ako je praćenjem ustanovljeno već da neko nekom daje 2 milijuna kuna i kaže on... Evo, ja ću sad nadovezati na torbu s treninga gospodina Opačka. Što ako je gospodin izvadio vrećicu sa bocom pića i ostavio je u stanu u kojem se našao sa gospodinom Kovačevićem i ostavio mu vrećicu sa pićem? Oni ne znaju je li to ista vrećica ili neka druga. Dakle, ono, gledali smo svi filmove američke Beyond Reasonable Doubt. Možemo li dokazati da nema sumnje da je on ostavio... Bocu dobrog viskija ili 200.000 eura? Mislim, to je... On doista pita s razlogom, ako ste primijetili da su 2 milijuna tamo, to je dokaz. Uđete unutra, nađete 2 milijuna u vrećici koju je on donio, vidite njegove otiske prstiju i kažete hvala lijepo, doviđenja. To je 2 milijuna kuna mita kojeg si primio. Ovako? Na kraju šta? Mislim, možda mu donio pršut, šta mi znamo? I to se non-stop događa. Znači, imamo jedan problem što nam USKOK-u i DORH-u ne rade ljudi svoj posao. Toliko na sudu, koliko tu. Izreka svih je neka institucija rade svoj posao. Neka institucija rade svoj posao. Pa onda, eto, ali s druge strane, meni je zanimljivo. Znači, njega se, kako po medijima, znači, on je pod nadzorom više od godinu dana. Znači, u tih godinu dana nadzora da DORH nije, a primio je ko zna koliko puta kako mediji prišu i kako je... Po onome što im je netko iz USKOK-a rekao, on je to više puta, više navrata primio. Znači, nije od tih puta kad je netko vidio, pa čovječe Boži, i da Jarka zoveš, bio bi brži. Mislim, bio bi onda s kamerom i sa policijom i sa svima i 5 puta bi bolje organizirao to nego, kako se zove, DORH. Što je sramota, znači da sustav sam po sebi ne valja. I da jednostavno ne može biti, ne može... ni sad, niti će u buduće funkcionirati. Zato što jednostavno nitko ne želi raditi svoj posao. Ili nemaju vremena, ili nemaju ljudi, ili jednostavno nemaju strategiju za odrađivati posao. Iz vlade su, koliko sam vidio, najavili plan borbe protiv korupcije, da će se mijenjati zakoni o kaznenom postupku, o vladi, o USKOK-u, o lokalnoj samoupravi, proračunu i zviždačima. Znaš kako lignje ono, kad izlete pa pusti onu... to je to. Znači, to je to.
Znači, ja mislim da mi, Hrvatska, ovih 30 godina nema više strategija nego sve vojne knjige zajedno, kad ih ovako skupiš sa svim mogućim planovima, bitkama i ne znam, nije, kad je skupiš, toliko i nema. Jedino rješenje koje političar, inače, bez političke volje, ispričavam se gledateljima, bez muda, da tako kažem, jer većina njih jednostavno mi to fali, nedostaje im, apsolutno. Kad nešto ne znaju, nešto neće ili ne žele napraviti, kaže, a mi imamo strategiju. Mi ćemo napraviti strategiju, promijenit ćemo kazneni zakon. Šta ti znači to? Doslovno bacanje tinte u oči ljudima, ruganje s građanima. Ako želiš promijeniti korupciju, jednostavno ukini ono što je najčešće u jednadžbi. Makni državu iz svega. Kad makneš državu iz svega, ostaviš je kod sitnog regulatora, noćobdiju, što bi rekla Margaret Thatcher, onda korupcije nema. Či mislite da u biti se samo sve ide uvijek na državu, privid, da i kako to uvijek država, znači, pokazala da kao... Evo, ja ću se potruditi, kroz sljedeći par dana ću pokušati naći koliko je ministara pravosuđa najavilo strategiju za suzbijanje korupcije, uz Malenicu. Dostupna je na internetu za period 2019-2020. Jučer sam je gledao, dostupna je na stranicama vlade. Strategija, dakle... Par primjedbi. Dakle, papir nije uspravan, nego je položen ovako, kao PowerPoint prezentacija, da, samo sa jako sitnim slovima. I sad na početku je tablica gdje je navedeno šta je do sad napravljeno. Skoro sve je napravljeno. Donošenje zakona tog i tog ostvareno. Donošenje pravilnika tog i tog ostvareno. To i to ostvareno. Sve je riješeno. Samo nema implementacije. Dakle, nama nova strategija ne treba. Nama treba implementacija ovoga što imamo. Svi postojećih. To se neće dogoditi nikad. Nažalost, imamo i probleme uvijek sa zviždačima koji neslavno završe nakon istupa u javnosti, nakon prijavljivanja nekih malverzacija ili... Rekli bi ljudi, tko im je kriv kad zvižde? Ali dobro, nema inače. Ja mislim da nema primjera u svijetu da se neki zviždač vratio na vlastito radno mjesto nakon zviždanja. To je jako teško, em zbog kolega, em zbog... Ne, to je vrlo specifična situacija i u principu u nekim velikim predmetima se ljudima mijenja identitet, miče ih se sve skupa, mi smo mala država. Sjetite se oglasa Zagrebačke banke koja je raspisala nagradu od 1 000 000 kuna, tko otkrije tko je iz banke prijavio stanje računa Ankice Tuđman novinarima kad se pojavila ona priča o njenim računima, pa je onda bilo ono čuveno tumačenje da novac nije imovina. Tako da, mislim, kada vam dođe takvo tumačenje da novac nije imovina, onda o čemu ćemo razgovarati? Što će onda neki anonimus reći kad čuje tako nešto za nekoga tko bi svojim primjerom trebao postavljati neke nove standarde u ovom društvu? Međutim, evo, lokalni moćnici uredno i dalje svake godine dobivaju izbore, odlaze na neke druge funkcije i tako dalje. To se ponavlja, nije li to i nekako problematično za nas kao samo društvo koji i dalje onda biraju takve ljude? A dobro, Hrvatska u štokholmskom, ima zatvoreno jedan štokholmski sindrom non stop. Mi patimo, kažem, to je taj osnovni, taj mentalitet, on je krao, ali nama davo. I to je isto čača je naš za Sanadera, pa prije toga smo za Franju govorili, pa prije Franje smo govorili za Titu, pa prije toga smo govorili za nekog drugog, Aleksandra Petra koji je već bio. Nebitno. Nama je, jednostavno, mi smo zatvoreni u takvom jednom, ba doslovno štokholmski sindrom. Jednim dijelom i zato što nitko nije kažnjen za to. Kad ste vi čuli da je neki policajac dobio otkaz ili da je udaljen s radnog mjesta zato što je primio 100 kuna mita za, ne znam, prekršaj nekakav uvožen. Nikad. Možda se dogodilo 1 ili 2 puta. Koliko puta smo mi to prijavili? Nikad. A koliko puta smo se pokušali dogovoriti da nas ne kazni sa 500 kuna? Znači, jednostavna korupcija je tu i počnemo od samih sebe, pa onda do ovog svega ostalog. Jednostavno je ono, živi u nama i s nama. Ali, kažem, najveći je problem taj što je isuviše toga, stvarno je previše toga regulirano. I onda kad vi trebate načelnika koji je lokalni šerif da vam sredi da ne znam, ovih 4,5 kvadrata stave, ne znam, trafostranicu, da ne stave baš na vašu među, nego na neću tuđu,
onda je to jako veliki problem. Ili ako ste vi otvorili firmu pa vas neko dođe kazni zato što vas može, jer eto, radi u poreznoj upravi pa može, onda dok vi odete na sud, pa isplativije se njemu dati 1000 kuna da zažmiri, nego ja uzeti odvjetnika, platiti njega 1000 kuna, pa tuži državu. Zašto? Zato što to traje godinama. Pa zašto bi se ja zafrkao, evo ja tebi 1000 kuna, hvala lijepa, vidimo se do godine. Mislim, jednostavno to tako funkcionira. Zašto? Zato što se DORH-u ne da raditi, sudovima se ne da raditi. Mi imamo sad je otišlo 272 suca i svejednako smo prvi po broju sudaca u Europskoj uniji. A otišlo je 272 suca. Znači imamo tu sad nekako 750 sudaca. U stvari moje, pa s tom vojskom, ja mislim da i Sjedinjene Američke Države u godinu dana mogu počistiti sve ove predmete koje postoje. Ali se tu i nerijetko priča o zatrpanosti sudova. Zatrpani su sudovi zato što jednostavno, evo, imali smo i gospodina Kolakušića koji je bio cijelo vrijeme da bilo je pisalo da on ne preuzima svoju onu poštu što mu dođe slučaj, broj slučajeva. Pa imate suce, odite u općinski sud petkom iza 12, nema nikoga. Gdje su ti suci? Mislim, ja govorim iz osobnog iskustva. Općinski sud u Zagrebu iza 12 nema nijednog suca. Vjerojatno na vanjskom uredovanju. Pa, apsolutno, slažem se. Negdje prema Viksi je. Da. I onda što nam se događa? Njemu je sve jednako. Radi on danas ne radio. Riješio on jedan spis, jedan slučaj ili ne riješio ni jedan. Ili odgodio ročište, stavio ročište. Njemu je to sve isto. I onda čak kad imaju prebačaj, ono, kao što je Kolakušić, još neki suci imali 120, 130, 140%, wow, u biti nisu imali ništa. To je veliki broj takvih slučajeva su biti vraća sa višeg suda ponovo dole. Dakle, ne radim se. Jer njima je sve isto. Vi recimo u Velikoj Britaniji imate suca koji odradi 100%, a on ima i plaću 100%. Ovaj koji odradi 50%, a ima i plaću 50%. Imate jedan varijabilni dio koji igra gore-dole i koliko suci odrade toliko. I ne samo to, nego i napredovanja i sve ne ovisi o nekakvom sudačkom vijeću u kojem sjede ko zna ko i kakav, nego doslovno sjede ljudi za kojih se ne može ništa posumnjati. Ako se i posumnja, ti ljudi stvarno sami odlaze. Znači oni ne čekaju da ih partija kazni nešto, nego čim se spomenu nekakvom izglednom mogućem slučaju za nešto, oni jednostavno odu. Kažu, hvala se lijepo. I onda štite to. Evo, jučer, prekjučer je umrla sutkinja Vrhovnog suda u Americi i to je udarna vijest ne samo tamo, nego i kod nas. O toj sutkinji je čak i film snimljen. Da. Dakle, to su likovi koji su svojim radom obilježili demokratska društva i doprinijeli društvima. A ja vas pitam, kojeg suca bismo mi uzeli i snimili film o njemu? Imamo li ti jednog? Nemamo ni državno odjeti, kako je? Znate, bojim se da naši sucima je stavljena nekakva statistika kojom se mjeri njihov rad. Oni su počeli rješavati statistiku, ne predmete. No. I to nije dobro. I onda se to reflektira na sve druge domene. I onda sve to izgleda ovako kako da izgleda, nažalost. Mislite li da je, sad da se vratimo na izbacivanje iz stranaka, po pitanju Dražena Barišića, ovdje HDZ-u malo nezgodno zbog parlamentarne većine i koja je 76 ruku? Pa koliko vidim, oni su problem sa zamjenskim zastupnikom riješili odmah. To je nevjerojatna situacija. Vama skidaju imunitet, osumnjiče vas za nešto, a vi stavljate mandat u mirovanje i... Biti to napravio da bi mogao puno lakše, mislim. Napravio je to jednim dijelom malo od straha, jednim dijelom da pokaže kako je nevin i kako nema on ništa i omogućuje svojoj stranci radi, to je to. Tako da, dakle, tu se za sada još uvijek ne dobro znači. Nema, to nije baš, to nisu baš istine, ima i barem sad 5 koji se mogu veoma lako prebaciti u većinu kad budu trebali. Da. Slučaj Josipa Rimac dogodio se prije izbora i sada je ovo idući koji se dogodio. Premijer konstantno ponavlja, to je naša poruka u biti da je nulta stopa tolerancije prema korupciji. Kako gledate na taj slučaj što se tiče Rimac? Pa dakle, prvo što se tiče izjave premijera, on ne može ništa drugo reći nego to. Dakle, u ovoj situaciji jedino suvislo što on može izgovoriti je upravo ta rečenica. To je izgovarao Ivo Sanader. To su izgovarali svi.
kad god bi se nešto tako dogodilo, prva rečenica bi bila to. Dakle, to je nešto što uopće ne treba promatrati kao da nije ništa rekao jer nije rekao ništa novo. Što se tiče gospođe Rimac, uopće je nevjerojatno da je ona tako visoko dospjela. A sad i vidimo zašto je visoko dospjela. Jer je bila jednostavno očito fikser u sustavu i rješavala raznorazne probleme raznoraznim ljudima. Pa nije njen posao da zove okolo i da moli da se daju pitanja, ako je to tvrdnja točna, da se daju pitanja za državni ispit. Mislim, državni ispit je ono, pogledaš... Sat i po vremena se pripremiš. Četiri stranice. Da. Dakle, to je jednostavno nevjerojatno, ali to je očito paradigma našeg društva. Tu smo gdje smo. I nije to samo fiksiranje ispita, nego ono što je tragično, to je ono što ja govorim. Znači, nekakvo tijelo je odredilo da tu može biti vjetroelektrana, jel? Pa ćemo postaviti 100 onih i odredili su točan broj, točno kilovata, točno sve fino, precizno napravljeno, ali onda vi morate doći nekakvom lokalnom moćniku, čelniku, koji će urigirati kod neke državne firme, pa onda da bi vama dopustio da radi. I to traje 6 godina. Znači, prvo, Austrijanci su, to je prvo bila austrijska tvrtka koja je tu godinama čekala, nisu htjeli to napraviti i napokon dođe netko, Balkanac, naš fin čovjek, fino to sve dogovori, sad od jedan put to uskoku nadgleda. A ljudi Bože, zašto niste nadgledali onda, zašto Hrvatske šume 6 godina nisu izdale dozvolu? Zašto taj isti direktor uprave, direktor čega, 6 godina nije htio dati austrijskoj tvrtci dozvolu da radi? A treba potpisati jedan papir. Opet, makni državu iz jednadžbe, nema korupcije. Da, možda Austrijanci nisu htjeli platiti troškove izdavanja papira. Recimo, ili plaća reprezentaciju, što inače, susreo sam se s par ljudi koji su investirali kod nas, pa odmah u reprezentaciji imaju 10% ukupnog troška. Reprezentacija u biti nešto što će vam, recimo, Sjedinjene Američke Države oprostiti od poreza. Ali to što oni tamo ne znaju zašto je ta reprezentacija išla, to je drugi par postola. U svakom slučaju i na pravosuđu i na javnoj nabavi, na transparentnosti trebamo raditi. Ako se želimo uopće nadati da će nam jednog dana neka korupcijska afera biti šok, a ne maltene svakodnevna pojava. Tome ne možemo pobjeći. A transparentnost, evo recimo, počeli. Ja samo moram to naglasiti. Imate Darija Hrebaka, gospodina Zurovca, Mirelu Ahmetović, sad i Vrgorac, Ante Pranić nedavno. Čuo sam da će i upravo ovaj što je zamijenio, kako se zove, gospodina Baršića u Saboru, Čičak, da i on to u Rubvici planira napraviti. Dakle, imamo. Znači, pokrili smo skoro sve stranke. Jel? Znači, ima ljudi u strankama koji to stvarno pokušavaju napraviti na jedan ili na drugi način. Mi ćemo uskoro moći, ali ja sad kažem opet, zašto ja to ne mogu vidjeti u Hrvatskim šumama? Zašto ja moram čekati godišnje izvješće od Hrvatske šuma, državne tvrtke, koja u biti, brat bratu, ajmo, ono, kao, nije socijalističko samoupravljanje, ali ta tvrtka je od svih nas, jeli, svih građana, zašto ja nemam pravo vidjeti? Ja sa jednom dionicom mogu vidjeti cijelo poslovanje Apple-a. Zašto ja ne mogu kao građanin vidjeti poslovanje državne firme? Zašto je to tajno? To bi bio u svakom slučaju dobar pomak na državnoj razini. Mi smo stigli do kraja emisije. Hvala vam puno na dolasku, komentarima, osvrtima i svemu ostalom. A vama, cijenjeni gledatelji, hvala puno na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak večeri.